osnutka ove župe, koja se danas naziva Župa uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo, nastala je uslijed doseljavanja radništva tekstilnih i ostalih radnika iz okolice Oroslavlja, pa iz ondašnjih krajeva šire, i iz Bosne, i iz Dalmacije, i Srbije čak, pa čak iz Makedonije. To je dakle bilo negdje između dva svjetska rata, naglašenije poslije 1930. godine, dakle to je već gotovo priprema drugog svjetskog rata. To je bilo jako puno ljudi novih, doseljenih, koji nisu bili svi odavde. Župa je bila velika prostrana, Župa Donje Stubice, Presvetoga Trojstva, kojoj je kao filijala pripadala i ova župa sa selima koji sad spadaju tu, a to su dakle uz Oroslavlje još Kruševo selo, Mokrice i Andraševec. Bile su misije negdje 1938-39. ovdje, držali su ih Isusovci i onda se kod tih misija osobito nekoliko obitelji ovdje, ja ću samo spomenuti dvije, to su Pavline i Štefanci, zauzeli kod tih misionara da bi ipak se isposlovalo u Zagrebu od nadbiskupa da se ovdje osnuje nova župa, jer hvala Bogu lijepa je crkva, doduše nema ništa osim crkve, nema čak ni groblja, ali ima onda tako slovilo oko 2000 ljudi koji su bili odsječeni od Donje Stubice, to ljudi koji nisu bili niti svog kraja, nisu imali dakle navike tamo ići, ali župnici i prije toga, pa i tadašnji župnik nije se baš donjostubički s time odmah slagao, razlozi su mnogi, nećemo to ispominjati, ali je taj glas misionara Isusovaca dopro do nadbiskupa Stepinca i on je o tom onda nekako počeo ozbiljnije razmišljati, premda je bio u velikom škripcu što se tiče broja svećenika, a i inače nije bilo vrijeme pogodno za mnogo toga takvoga u ondašnjim prilikama kak se našla onda dakle, čitava zajednica Jugoslavije, nadasve ovaj radnički svijet, proleteri, tekstilni radnici, metalne industrije i tako. Zanimljivo je to da je kod traženja osnivanja ove župe, da su ulogu odigrali mještani ovoga sela ili onda mjesta, koji su se podijelili u dvije skupine. Jedna skupina bila je koji su, ajmo tako reći, mi pregovarali sa ondašnjim župnicima u Donjoj Stubici i onda polako s misionarima koji su to bili i sa samim kaptom. Druga skupina bili su molitelji ili i moliteljice koje su se zvale družbenice Presvetoga Srca Isusova i Prečistoga Srca Marijina. Imamo ovdje njihov barijak kojega ćemo moći kasnije, ako će htjeti razviti, pa ćete vidjeti što je to bilo. Dakle, i te dvije struje su se objedinile, dakle molitva i, ajmo reći mi, diplomacija. Došlo je do toga da je nadbiskup doista odlučio osnovati župu. 1939. godine je to već bilo kao ti na neki način gotovo. I onda je trebalo naći župnika za to. Kardinal je dakle bio voljan, spreman, nema župnika. I kad dolaze ti Pavline, Štefanci i ostali k njemu na kaptol, radosni što će ipak biti tu župa, jer su već gotovo bili oboga na čistu s time, e sad idemo tražiti župnika. Tu je nadbiskup Stepinac bio izuzetan. Sumnjam da je prije toga tako netko ili poslije toga tako netko od biskupa kod nas se ponašao. Dakle, on zna i kaže ljudima, nemamo dovoljno svećenika. Da imam 500, imam i kam poslati bez Oroslava. A kamo li još vama dati? Ovi navijaju, diplomacija, doma ljudi mole. To se može film snimiti, Bože sveti, ne? I to ne nekakav virtualni, nego stvarni.
i kaže njima, dobro, dajte si vi nađete ko će tam htjeti ići, kad nemate niš. Dakle, biskup nije bio tako, da tako reknemo, odlučan dati tu bilo koga. Bilo je osjetljivo vrijeme i onda neko ni traže. Nek vide sami kako to nije jednostavno župnika naći i postaviti ga. Pa oni znaju neke župnike koji su biti u kapelani. Primjerice Šemetski dođu s tim prijedlogom nadbiskupu, on kaže ne mogu vam, nažalost, on je u Zagrebu radi kao katete na preperandi. On vam ne bo išao tamo. Onda još nekoga nađu. Pa ni ti isto ne. Onda se sjete da je to bio nekakav Govedić. Do 308. godine. Dakle, to je već prošlo 2-3 godine, da bi njega ovoga, kaže on, čujte, ne znam, on je ovo jesen došao s Kutine u Pregradu, to je tam blizu gdje je on doma, on je s Druškovca, župa, Taborsko, ne zna je mu htjeli ti tam. Tako je friški tam, te koji mjesec je Pregrade, a i tam treba. Idite ga pitati, zamislite. Biskup šalje adjutante, dakle, crkvene vijećnike, odbornike, dajte si nađite svećenika. Oni idu. Dođu u Pregradu i kako piše u spomenici, pregradski župnik pita kapelana Josipa Gobelića, kaj vam to možda rodbina, otkud su vam došli? Nisu, kaže, rodbina, došli su s Oroslavlja. A kaj mi? Pa išću jam tam za župnika. Naj, norc, iti tam. Nemate niš. A čuje se da su tam komunisti. Tu imate se, tu ste blizu toga rodnog doma. Trebate bi tu, tek ste došli. A Govediš njemu odgovori, čujte, neki, oni su došli s glasom nadbiskupovim, ja sam njemu poslušan, kaj on vidi, ja mu to napravim. Opet ga je taj odgovara domaći župnik, on se ne da. Pa mu onda ide pričati domaći župnik pregrački kako je tu sirotinja, nema ničega, kako će živjeti i to, a on mu odgovori što je pouka za svakoga svećenika. Ja da sam htjel biti netko u tom smislu, su i situiran, bogat, ja sam to mogao. Pa ja sam završio građevinsku školu, mogu biti inženjer, mogu biti u tvornici, šta ja znam, na koncu koca, mogu biti i rukovoditelj, ima puno ovoga i dućana, i evo ciglana u Druskovcu, mogu biti velike koristi, ali ja sam odabrao jedinac sin, imaš dvije ćeri, to jest moje dvije sestre, ja sam jedinac otišao u svećenike i ja ne trebam to kaj ste vi meni rekli. Ja idem kaj mu nadbiskup rekli. Kardinal odlučuje da ide. 19. prosinca, tako piše u dekretu, on mu piše poštom u Pregradu da ovdje nastupa on kao župnik, dakle uoči Drugoga svjetskog rata, pred Božić, nek se malo sredi kako zna s onima koji su vas isprosili, velečasni, ti će vam dati malo i prostora, ne budete kod njih i možda i možete tamo i prespavati, ali Božić svakako dočekajte tamo, a onda budete išli na križec. Pa budete vidjeli kako će ljudi disati. Tak je župa došla tu, je došao tu. U spomenici piše da ga je dočekalo veliko mnoštvo ljudi, da je došao tu onda ravnatelj škole sa svim đacima, kak je to onda bio običaj. I župa je tako počela rasti od ničega. S nekoliko vijećnika koji su onda bili, dakle, ovoga, zato zauzeti, uz desetak i malo više tih moliteljica, zapravo bilo ih je skoro 50, i to je bio početak. Župnik je tu onda živio malo kod jednih, malo kod drugih, se hranio, imao je privremeno stan u jednoj staroj zgradi koja je bila tu na današnjem Orutrgu, to je bilo neko skladište i tako, bi rekli mi više neka šupa za bilo kaj, ali ne za stanovanje nekog čovjeka i to. Tu je on bio malo, a spavao je tu gore, iznad sakristije je mali kor, gore je spavao. Dakle, u crkvi je spavao i tak je živio tu, dakle, dočekao Drugi svjetski rat i kroz to vrijeme rata, budući da je bio iz bogate obitelji,
sve kaj je moglo od kuće je povukao, dakle, ekonomska dobra, pa je načinio veliki štavalj, veliku štalu, gospodar dakle. U štavlju je imao kasnije i župni ured nutra tamo, čak je imao dolje mali podrum, da je mogao dakle, pravo gospodarstvo, tako je bilo skroz do iza drugog svjetskog rata. Samo, da tako rekli mi, usteličenje župnika i pred narodom proglašenje župe, samostalnom župom, dakle, Oroslava, to se zbilo na samo Novu godinu 1941. Sa danom 1. siječnja 1941. godine i tako dalje, odcijepljuje se od župe Donja Stubica, Oroslavlje, Krušljevo selo, Mokrice i Andraševac u novu župu koja s imenom Uznesenja Blažene Djevice Marije u Oroslavlju. Dakle, ovdje u crkvi je došao nadbiskup i uveo je Velečasnog Govedića u službu, rastumačio ljudima stanje novoga župnika, nove župe. Trebalo je mnogo toga reći jer je bila velika opozicija uopće da to župa bude. Govora sličnoga današnjim prigovorima da to puno košta, da će morati napraviti farof u tim jako bijednim ekonomskim situacijama, to mu puno koštalo, da bi čak nekomu moglo se uzeti živinče i štale i tako, bilo je tih priča svakojakih. Zanimljivo je bilo koja je bila argumentacija protiv takvih prigovora nadbiskupa. Ono što ste do sada podavali za župu Donja Stubica, podavat ćete tu za ovu župu. Župa sama Oroslavska dobila je trećinu posjeda koje spadaju pod ekonomska dobra ondašnje Donja Stubičke župe. To je bilo preko 16 radi onda. Dakle, to dobijete, a župniku ćete dati ono koje se davali nekad kapelanima s križicom. To mu nije mogu. Od toga će živjeti. Ako mislite da bi bilo onih koji nikako ne mogu sudjelovati ili ne žele, ja vam evo tu javno kažem, takvi nek se meni jave, pa ću ja onda umjesto njih župniku njegov duh podmiriti. Tako da, kad se toga tiče, bude oboga na čistu. Bilo je na čistu do negle, jer već tamo po Trim kraljima ide župni v Kruševo selo imati blagost križic. I date glasom idu svakojaki po mjestu i Pero Knezić, ondašnji zvonar, prti put po snijegu, ide u Kruševo selo i tu i tamo malo on hoće župniku reći da vjerojatno ne govore niš od toga za kaj se spremaju oni. A župnik kaže, bomo vidjeli. Došli do kapele, pa bomo vidjeli kaj je, ne? Tu kapelu je poznavao Govedić od prije, dok je bio do kapelana. I dođu zbilja kod kapele Svetoga Petra, u kapeli nešto ljudi, vani 3-4 vijećnika crkvena, odbornici, pa i mjesta, nisu samo je samo crkveni. I oni mu dođu reći da nisu voljni oni se priključiti u Oroslavsku faru, nisu dakle voljni izdvajati sredstva za gradnju farofa, za podizanje groblja, jer toga isto nema, a oni tako inak potpadaju pod Donju Stubicu, imaju tamo groblje, oni su zadovoljni da im dolazi koliko puta na godinu kapelan i to je to. Mi ne bi išli u Oroslavlje. I sada župnik nastupa, ja bih rekao, veoma bistro, znate. Ja vas razmem, imate pravo, ali morate razmeti i poglavare u Zagrebu. Nema telefona da im telefonirate, moramo poslati nekaj napisano. A ne nam tu vani pisati, moram ići u cirku. Ovo jedan kaže, među sobom, a kad je u cirku, to znači da je njegov posjet, to ne bude dobro. Župnik kaže, čekajte, ne mogu vaniti u snijegu, pa smo ozbiljni ljudi, no. Nemoj ja cirku zemlju, ona je vaša. Dođu unutra, ide potpisivati.
župnik napiše par rečenica, idu potpisati. Potpiše jedan, ne do kraja, i stane. I kaže dečkima, dečki, ja sam čuo, ko uđe u Popovsku črnu knjigu, nemo dobro. Ajmo mi Voroslavije. I tak su, ali zanimljivo je. Što se tiče blaženoga Alojzija Stepinca kao nadbiskupa ili kao biskupa. Dakle, s njegovog ponašanja prema ovoj župi, a vjerojatno je tako bilo prema svakoj drugoj koju je treba osnivati, primjerice u Zaprešiću, osobito ondašnji prsten Zagreba i tako dalje. Dakle, nadbiskup zna u kakvoj su situaciji, da mu je svaki svećenik potreban. Drugo, on daje ljudima da se sami izbore za svećenika, da ga traže. To je revolucija prije Drugog Vatikanskog sabora, tako ja tumačim. Treće, on ide sa župnikom tamo gdje on započinje. Dakle, ne šalje župnika samoga, nego ide s njim. I četvrto, on se za župnika i dalje bori kao da je njegov sin, ne samo sluga, kao da je njegov sin. To se osobito primjerice ovdje dogodilo kada je 1942. dakle nakon godinu dana i nešto, župnik Govedić jako obolio, negdje to bilo koncem rujna, početkom listopada mjeseca, dakle tamo je bio u toj bajti na stanu i nije mogao jedno vrijeme ništa jesti, bacao je krv, velike bolove imao, liječnik Godek koji je bio u Stubičkim Toplicama se oko toga jako brinuo, ništa nije pomagalo, čak mu je kaže stavljao led i tako dalje. Nakon 5-6 dana takvih bolova njegovale su ga časne sestre koje su tu u današnjem dvorcu Donje Oroslavlje bile sa onom djecom Kozaračkom i tako dalje, dok je bio kao neki upoški dom za tu ratnu siročat, pa su njih tu njegovale časne sestre i župnika su njegovale. I negdje tamo 8. listopada ljudi se mole za župnika, čitav dekanat moli jer je to gotovo, kao da će umrijeti. I župnik nakon nedeljne mise koju je imao ovdje velečasni Radoša i župnik tadašnji iz Kraljevoga Vrha, on moli župnika toga nek mu dođe dati posljednju pomast da se može ispraviti dok još može koliko toko govoriti. I taj župnik nije baš to tako shvatio Radošević doslovno, nego je ovoga počekao pa onda došao po noći, prema jutru i kaže, ispovjedio se još koliko je mogao, primio bolesničko pomazanje i dakle u tom događanju, tih sakramenata, doktor Godek kaže, a to je kasniji zapis koji sam slušao od svjedoka, dakle toga glasa, svjedoka toga glasa, što je Godek onda rekao, ako sad ovaj ne umre, onda zbilje vjeruje u Boga. Dakle, i taj Godek nije bio, da tako reknemo, bio liberalne orijentacije. I došao kardinal nadbiskup oko 6:30 sati ujutro, nekomu je telefonirao. Došao tu, i njega ponovno ispovjedio i ponovno ga, ovoga kak se zove, bolesničko pomazanje mu dao i 2-3 sata su se tamo u nekoj sobi polak toga razgovarali i Radošević i časne sestre i Godek i govorio, kaže to, on to kasnije piše, već časne govedi, čuo sam, čujte 2-3 mure, onda bomo vidjeli, a to tako, 2-3 mure. Oni su otišli. Mene je pitala oko podne časna sestra, hoće li barem neke malo te kućine zeti. Rekao sam ne, opet Bog se povraćao. Negdje pred večer mi je dala malo nekoga čaja i nisam povratio. Nakon 8 dana ja sam se digao. Mogao sam hodati po sobi. I onda sam rekao, evo to je moje treće pomazanje koje sam primio kao bolesničko. Prvo kao mali dječic kad sam doma pao na glavu pa sam bio nesvjesni, pa sam mislio da bom mrl, onda veličanstvo Radoševića i sada
još i nadbiskupa Stepinca. Ako je to čudo, Bogom je čudo, nek je čudo, tako on sam kaže. To nije nigdje ušlo u proces beatifikacije ovoga koje je vodio monsignor Batelja, ali to je evo naš zapis koji je, hvala Bogu, stvaran, a čudo kako učimo u Svetom pismu se vidi i priznaje očima vjere. To je dosta. Bilo je zanimljivo, ako je već riječ o mom župnikovanju tu, premda bih volio da to neko drugi kaže, odnosno da neko druga pitate, jer ovo što ću reći bit će vjerojatno kao svatko kad govori nešto o sebi, govori jako subjektivno, bez obzira koje o nekakve činjenice tu koristi. Dakle, došao sam 2001. godine iz Orehovice, željan, priznam, biti s ljudima koji nisu samo seljanci, u plemenitom smislu seljanci, ne onako kako se zna neki puta reći. Nisam kanio biti tu ni 5-6 let, nego samo za probu, kako se ono kaže. Onda se zalomilo, evo, tu sam već, dakle, 20 godina ide, pa zanimljivo je bilo, barem ja tak mislim. Od početka, kao svaki novi župnik, malo digne ovoga razne vibracije, pa su se osobito mladi okupili, pa smo oblikovali zbor, pa smo imali kasnije i jedan pokret mladi, zvali su se Metanoja, to je vjeroučitelj, Ivan Hren dao njima tu ideju i na koncu jedno vrijeme ih on vodio. To je tako išlo jedno 10 godina, bili smo jako živi, živi dok se uzimo iz tih mladih, nisu počeli malo odrastati, pa su počeli djevojke za udaju, pa mladići za ženitbu, pa su se poudavali, poženili, postali ozbiljniji, to je životom zauzetiji za svoje domove, za svoje poslove, za svoju obitelj. Onda polako župnik ostaje ili župa ostaje po strani, što je čisto normalno, i treba se brinuti za nešto, da nešto drugo se ovoga, kak se zove, oblikuje, teže ide, jer je, vidite sami u čitavom svijetu, pa tako i kod nas, jedan zazor prema svetome, jedan zazor prema crkvi kao takvoj, pa i prema klericima. I nije čudo da je sad jedno vrijeme posno, kad se toga tiče, ali nije samo posno. Pa prišli smo kroz sve to vrijeme, imali smo nekoliko duhovnih obnova, dvije misije koje su imali, tri čak misije, dvije su imali oci Karmeličani, gore s Remeta, pokojni Vjenceslav Mihetec, sadašnji biskup Gospićki Zdenko Križić i tako. I imali je još i ovoga Zvonimir, sada je jedan, dakle, Palotinac imao tu prije 2-3 godine isto misije, uz nekoliko duhovnih obnova, mi smo nekako stasali u jednu zajednicu koja jest da je, što se tiče ljudstvom kao mjesto, kao župa velika, skoro 6000, ali i vjernika negdje onako koji primaju blagoslov obitelji tu i više manje smo si znani do 5200. A pobožnika se, Bože moj, kao svega tako nađe tu, negdje od 8-10%, ako. Ali to je to kako je. Budući da smo u zadnjih 5 godina bili primorani malo prići obnovi same zgrade crkve, jer su se neke obljetnice okrugle događale, tako, dakle, 2019. godine je spomen 350 godina od prvog spomena crkve u Oroslavlju. To nije ta, nego na onim temeljima one crkve, ta kasnije podignuta, ta nije stara niti 200 godina. Pa smo onda prišli liječenju, dakle, od zdola temelja, izolacije, skroz, kako se ono kaže, pod svim mogućim mjerilima struke i konzervatorskog zavoda, to iziskuje preciznost, povećanje troškova, odgađanje rokova i tako dalje.
To smo obavili, evo unutra smo izmijenili podove, izmijenili smo klupe, izmijenili smo menzu oltara, novi ambon, nova krstionica koje prije nije bilo, obnovili smo ovaj starinski, prijašnji dakle oltar. I ove godine smo se pripremili za posvetu crkve, naime, trebala je biti lanjske godine, na nedjelju Krista, dobroga pastira, tu je pokrni oltar, njemu posvećen, pa nije on kardinal mogao jer je bio u planu ovoga susret i održao se Hrvatske katoličke mladeži. Onda je bio zbog korone odgođen, ali onda je bio to odgođeno. Onda smo dogovorili, bilo ove godine, opet na nedjelju Krista Kralja, pa je opet bila korona, pa smo odgodili. Sad čekamo da se korona nekako odkoroni i da se saberu ljudi, jer posveta crkve kao zgrade nije posveta prava, ako nije u tom posvećivanju zgrade prisutna više manje sva zajednica živa, da bude tu, da moli, da blagoslovi, da hvali i da slavi. Pa je tu kardinal dobro postupio, da nismo samo obavili, kak se kaže, radi reda, preda smo spremili sve i vani, i video zidove, i šta znam, pripremili smo se da bude to mnoštvo, evo tu vani u Perevoju, lijepo mjesto, prostor da bude tu prisutan, ali u crkvi po propisima tek 25 ljudi, to bi bilo jako nezgodno i dobro da smo odustali. Da li bude letos ili kletu, jedne godine bude. Čujte, kad čovjek ide negdje preko 70, prema 75. godini, onda se osvrće natrag, svatko pa tako i svećenik, i za naprijed se gotovo boji gledati. Jer ovoga, moći su mu takve psihičke, fizičke, duhovne, da bi nešto projecirati, ono što se kaže ozbiljno, planirati, svaka čast papi Franji. Ispalo kao preuzetnost, možda i u nekim stvarima se čovjek malo suviše pravi važan ili oholim. Pa ako već, sad treba nešto reći. Nada je ta koja od početka drži crkvu. Nada. Iste nade niče život. To nas osobito evanđelje, djela apostolska koja čitamo, navještamo ovih pouskrsnih dana, o tom uči, to nam nudi da to, da kažemo mi nako, razglobimo, pa da onda mi za ovu situaciju sastavljamo vodstvo Duha Svetoga. Mi smo, hvala Bogu, župa Blažene Djevice Marije, ona nam tu svesrdno pomaže i oblikovat ćemo ono što bude ovom vremenu i ljudima koji dolaze prikladno. Svakako, jedna zajednica koja neće toliko biti značajna po broju, po manifestativnom događanju, ali će biti životna po svjedočenju. Nije to ono bijeg u neko malo stado, premda i tome Isus isto kaže, a to ne kaže kao neko, aha, vi ste meni tako dragi, pa ne bojte se, doći će vrijeme kada ćete se raspasti. Doći će to, ali treba doista to sjeme vjere u svakome od nas i tradicije koja nas je do toga dovodila, pa bez obzira bila ona nekako, što ja znam kako, nepročišćena tradicija naša kao život naš, hvala Bogu, uvijek i griješan, odnosno griješna, ali Bog oblikuje to. Da će se i tu, bude li molitve uz tu nadu, to znači Duh Sveti će djelovati i ova crkva ne bu prazna. I biti će radosno koji tu budu. Nadam se da će imati na nečemu djelovati. To ne mora biti župnik taj. Početak naše župe govori da nisu bili svećenici ti koji su ovoga nekako, da nisu bili, ali ne spominju se neposredno kao oni koji su započeli ovdje, kak se kaže, život ove župe. Od svećenika svakako, ak se smije reći, treba spomenuti misionare koji su više navrata dolazili župu u Donju Stubicu i onda podizali narod,
na pobožnost, osobito čašćenje Blaže Djevice Marije i proslavu, to je bilo onda kao što je danas primjerice pokret molitve božanskom milosrđu po nadahnuću i svjedočanstvu Svete Faustine, da to bilo, Bože moj, po nadahnuću i svjedočanstvu Svete Marije Alakok, po Božem srcu Isusovu. Dakle, pobožnost ljudi je iznjedrila i zauzetost nekih ljudi je iznjedrila početke ove župe. Župnici su došli kasnije. Oni su počeli to, onda od nečega je bilo spočiti, pa su polako to oblikovali i ispala je dobra župa, za sada. Nadam se da će tako biti. To bi govorili neki koji budu to poslije nas.